Lijepi pozdrav. Ja sam Jelena Topolovec i u udruzi Hureka sam stručni suradnik odgajatelj. Udruga Hureka, Hrvatska udruga za ranu edukaciju, od 2020. godine razvija sveobuhvatan predškolski program. Program je namijenjen djeci urednog razvoja, ali i djeci sa intelektualnim teškoćama u razvoju. Kroz ovaj inovativni program djeca imaju priliku pristupiti znanju putem posebno osmišljenih edukacijskih materijala koji su dizajnirani tako da ih motiviraju na učenje, motiviraju ih na istraživanje i razvijanje ključnih vještina koje će im olakšati školsko obrazovanje. Materijali su prilagođeni za primjenu u vrtićima, predškolskim ustanovama, centrima i kabinetima, ali su isto tako prikladni i za korištenje kod kuće. Oni se mogu nadopuniti različitim minijaturama i drvenim umetaljkama, te su popraćeni softverom za ranu edukaciju, a uskoro izlazi i tiskani oblik detaljnog priručnika za predškolski program koji daje upute za svaki korak u procesu učenja. Ovaj program ne samo da pruža djeci bogato znanje, već ih priprema za izazove školskog obrazovanja. Na taj način, kako djeca budu okružena vrlo rano, vrlo interaktivnim, visoko kvalitetnim načinom učenja, vrlo brzo se nekako vežu za učenje kao za pozitivno iskustvo. Istraživanja na svjetskoj razini pokazuju da rana edukacija zapravo povećava šanse za akademski uspjeh, skraćuje vrijeme studiranja, povećava stopu zaposlenosti i konkurentnost radne snage. Na ovu temu vrlo važno je spomenuti i važnost programa za djecu sa intelektualnim teškoćama u razvoju. Kod njih je naravno vrlo važno vrlo rano pružiti priliku da razviju ključne vještine i steknu sigurnost za uspješno uključivanje u redovni obrazovni sustav, a na ovaj način kroz ranu edukaciju im pomažemo da u školski svijet uđu sa jačim samopouzdanjem i osjećajem uspjeha, što onda doprinosi inkluzivnom obrazovanju koje nam je kao udruzi od jako velike važnosti. Ovim putem želim vam najaviti program pripreme za predškolski program koji će se odvijati od rujna 2025. a namijenjen je djeci urednog razvoja i naprednoj djeci starijoj od 3,5 godine. Za djecu sa intelektualnim teškoćama sudjelovanje će biti moguće ako su prethodno završili program rane edukacije Snažan start, a za kojeg dodatne informacije možete dobiti u udruzi. Ako ste zainteresirani za program predškole, predškolski program, slobodno nam se obratite, rado ćemo vam poslati katalog u kojem detaljno možete vidjeti od čega se sastoje materijali, jer 24 teme koje obuhvaćamo su vrlo detaljno izrađene i zapravo smo ponosni na njihovu kvalitetu i visinu obrade podataka koja je izrazito bila upućena na vrlo stroge metode rane edukacije na svjetskoj razini. Ako imate vlastiti kabinet ili centar izvan Zagreba ili izvan Rijeke, gdje su za sad naši glavni centri, i želite organizirati naše radionice u svom gradu, svakako nam se javite za dogovor i javite nam se također i na zajedničke edukacije koje ćemo uskoro organizirati, a na temu rane edukacije kojom se naša udruga bavi. I gledajte nas i dalje.